Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Tko se god prizna mojim pred ljudima, i sin čovječi priznaće se njegovim pred anđelima Božjim. A tko mene zanijeće pred ljudima, bit će zanijekan pred anđelima Božjim. Hvaljen Isus i Marija, dragi prijatelji, drago mi je da ste i ove subote s nama. Evanđelje koje slušamo, evanđelje povjerenja između nas i Gospodina, ali i Gospodina koji želi također da budemo vjerodostojni u našem navještaju, u životu. Stoga ono glasi: tko se god prizna mojim pred ljudima, i sin čovječi priznaće se njegovim pred anđelima Božjim. I tko mene zanijeće pred ljudima, bit će zanijekan pred anđelima Božjim. Prvo teške, ali konkretne riječi koje nam je upućuje evanđelist Luka, zapravo su riječi koje nas ne smiju prestrašiti, nego trebaju zapravo od nama osnažiti onu pravu vjeru da budemo vjerodostojni kršćani. Stoga Sveta Terezija Avilska, koju danas slavimo, svjedoči sljedeće: neka vas ništa ne straši, a upravo to ništa znači put prema pravoj sreći. Ako smo zaista Božji, a to jesmo i to želimo biti, mi slijedimo Isusa Krista, kako kaže Sveta Terezija, koji je i sva je naša nada u njemu. Stoga je potrebna hrabrost da bismo bili katolici. I to svakodnevna hrabrost. Svaki dan moramo izgovarati svoj da Gospodinu u svemu što činimo. Nije lako braniti, znamo, vjeru u društvenim zbivanjima, događanjima, ali upravo vjera je taj naš štit kojeg možemo svakodnevno nositi da bivamo zaštićeni upravo snagom Isusa Krista u svemu što činimo. Stoga evo, vjera nam želi pomoći da budemo hrabri i odvažni u svakom trenutku našega života. Evo, mi danas želimo baš to, moliti za snagu prave vjere, za našu vjerodostojnost, kako bi uvijek evo imali snagu Isusa Krista u svemu što činimo. A strah ne smije, s druge strane, kako kaže Sveta Terezija, postati morfi koji će nas umrtviti. I znamo da nas strah od svjedočenja može i paralizirati. Ali ako imamo Isusa, kako kaže Sveta Terezija, ne treba vam morfi, jer upravo imajući njega imamo ono najvrijednije, da ćemo moći u svakom trenutku njega posvjedočiti i baštiniti život vječni. A to je ono jedino što je važno.